Nedavno smo ispratili vjerske praznike i Ramazanski Bajram i katolički Uskrs, evo nas pred pravoslavnim Vaskrsom. Dakle, sve to govori u stvari o različitostima koje jesu bogatstvo države Bosne i Hercegovine, ali i Lukavac grad, dakle, kao lokalna sredina u okviru Bosne i Hercegovine, jeste multietnička sredina, sredina u kojoj se evo različitosti poštuju, međusobno uvažavaju i gdje su, da kažemo, ta tolerancija i ta međusobna uvažavanja način i stil života naših građana ovdje. I na to treba da budemo ponosni. Mi smo pred pravoslavnim Uskrsom, dakle vjerskim praznikom, koji se u jednom dijelu obilježava slično kao i ova dva vjerska praznika koja sam malo prije spomenuo, dakle, osim ovog, naravno, tradicionalnog i vjerskog, koji ima svoje specifičnosti, i Vaskrs je kao vjerski praznik prije svega posvećen porodici. Posvećen je važnosti porodice, dakle, važnosti porodice kao jednom od najbitnijih segmenata našeg društva. Organizuju se porodična okupljanja, organizuju se porodični ručkovi, ali se isto tako pokazuje i posebna pažnja prema svojim komšijama i prema svojim prijateljima različitih vjera i nacija. Uskrs je naravno, odnosno Vaskrs je naravno prilika da se pošalje određene poruke u ovom momentu s obzirom na stanje. Možda je to najbolje da se isključivo pošalju poruke mira, poruke ljubavi, poruke suživota, jer je to nešto što u ovom momentu svim ljudima u Bosni i Hercegovini, bez obzira na vjeru i naciju, treba. Ja ću iskoristiti priliku da u ime gradskog vijeća grada Lukavac, da u svoje ime čestitam nadolazeći Vaskrs svim našim komšijama i prijateljima na teritoriji grada Lukavac, ali i u čitavom svijetu gdje god da živjeli iz bilo kojih razloga, da im zaželim da ga dočekaju u miru, u blagostanju i porodičnoj sreći i sa željom da puno narednih svojih vjerskih praznika dočekaju zdravi, živi i na okupu. Živi nam i zdravi bili.